u subotu 25. svibnja za Čisti Mediteran. Velika međunarodna akcija čišćenja Mediterana i u Zadru. Radio Zadar i Klub podvodnih aktivnosti Zadar. Na kupalištu Jadran. U akciji The Beamen of Mediterranean. Za Čisti Mediteran. Sudjeluju učenice i učenici zadarskih osnovnih i srednjih škola. Partneri eko akcije Zadarska čistoća i Nasad.